Na konferenciji Stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije najavljeno predlaganje novih mjera Nacionalnom stožeru na usvajanje. Troje članova HNS-a iz Gornje Stubice napustilo stranku. 131. obljetnica rođenja doktora Ivana Pernara. Provjerili smo što građani misle o uvođenju novog DVB-T2 signala. Od sutra će građani Zaprešića darivati krv na novoj lokaciji. Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Stožer civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije, osim objavljivanja dnevnog broja novooboljelih, najavio je i predlaganje novih mjera Nacionalnom stožeru na usvajanje. U Općoj bolnici Zabok, s obzirom na trenutačno stanje, povećan je broj kreveta namijenjen za oboljele od koronavirusa. Na konferenciji za medije Županijskog stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije rečeno je kako je u Zagorju zabilježeno 88 novih slučajeva zaraze. Ukupno 1094 osobe pozitivne i 909 osoba u samoizolaciji. I dalje najveći broj aktivnih osoba nam je na području grada Krapine. Što se tiče novih mjera, županijski stožer je održao sjednicu i čeka se njihovo objavljivanje. Riječ je o dopuni kojim će se ograničiti broj ljudi na otvorenim i zatvorenim prostorima, a na privatnim okupljanjima se broj smanjuje s 20 na 15 ljudi. Mi donijeli nove mjere još 20.10. koje su bile dosta strožije nego državne. Danas ćemo još postrožiti na nekim segmentima naše mjere i čekat ćemo tjedan dana da vidimo. Ako se nastavi trend, ona znači da su mjere bile učinkovite. Ravnatelj Opće bolnice Zabok rekao je da se trenutno od 66 pozitivnih, 54 pacijenta liječe u bolnici na COVID odjelu. Moram reći da se trenutačno na respiratoru nalazi troje pacijenta, s time da je još jedan pacijent na respiratoru u objedinjenom hitnom bolničkom prijemu, ali za njega se još čeka nalaz. Stanje pacijenta je za sad što se tiče COVID odjela stabilno, ali moram napomenuti da su svi pacijenti ili većina njih starije životne dobi sa hrpom komorbiditeta. Ravnatelj Županijskog zavoda za javno zdravstvo rekao je da je došlo 500 brzih testova i da će se testovi obavljati u Općoj bolnici Zabok. Testirat će se ljudi koji imaju simptome i testovi će biti besplatni. Na konferenciji održanoj u Gornjoj Stubici zamjenik načelnika Vladimir Škvorc i dvoje vijećnika objavilo je svoj izlazak iz HNS-a. Kao razlog navode neslaganje s načinom rada i vođenjem općine aktualnog načelnika Jasmina Krizmanića. Zamjenik načelnika općine Gornja Stubica danas je sazvao konferenciju za medije na kojoj je objavio izlazak iz HNS-a. Razlog zbog čega se to napravio je moje neslaganje s načinom vođenja općine i podružnice gospodina Jasmina Krizmanića. Ovi ljudi koji su danas tu sa mnom, to je prije svega dvoje općinskih vijećnika, to je gospođa Nikolina Šalković i gospodin Stjepan Dijanić, s današnjim danom izlaze iz Hrvatske narodne stranke i oni će dalje djelovati u općinskom vijeću kao nezavisni općinski vijećnici, odnosno nestranački. Škvorc je rekao da će se kandidirati na idućim lokalnim izborima na mjesto načelnika kao nezavisan kandidat. Meni je cilj stvoriti političku platformu ljudi na području Gornje Stubice, s kojom bi mogao izaći na sljedeće lokalne izbore. Dakle, to je nebitno iz kojih stranaka su ljudi, bitno da žele dobrobiti razvitak Gornje Stubice, ali na jedan drugačiji način. Što to znači? Uz demokraciju, uz uvažavanje mišljenja, nema jednoumlja itd. Znači, na taj način. Škvorc je dodao kako je dvoje vijećnika iz HNS-a izašlo iz stranke i da će mnogi vijećnici nezadovoljni radom načelnika Krizmanića slijediti njihovim stopama. Od rođenja jednog od velikana hrvatske politike doktora Ivana Pernara protekla je 131 godina. Doktor Ivan Pernar jedan je od dvojice koji su preživjeli atentat na HSS-ove zastupnike u Beogradskoj skupštini. A svake godine obljetnice rođenja svijete se u njegovoj rodnoj Hrastini u općini Marija Gorica. Članovi HSS-a Zagrebačke županije povodom obljetnice rođenja doktora Ivana Pernara odali su počast ovom borcu za hrvatski nacionalni identitet. Praktički ispred njegove kuće rodne smo se sastali, velim, jedna simbolička gesta će biti nas članova tu i sa članovima obitelji da zapalimo svijeće i jednostavno da se prisjetimo doktora Ivana Pernara na taj način. Danas je 131. godišnjica dedinog brata Ivana, rođenja njegovog koji je imao
veliko imanje u kraju Gornjem, a bio je kum mom ocu i otišao 45. kad sam se ja narodio, otišao u Italiju, zatim u Ameriku. Predsjednica županijske organizacije HSS-a istaknula je da je Ivan Pernar već za svog života bio hrvatski velikan s vrednotama kojih danas fali, pogotovo u politici. Rame uz rame sa Stjepanom Radićem i ostalim velikim HSS-ovcima, kako u skupštini 1928. ali isto tako i u borbi kasnije za slobodnu riječ. A njegova aktualnost danas i zašto smo danas ovdje i sjeća ga se ne samo HSS-ovci, nego ga se treba sjećati i čitav hrvatski narod. To je njegova nepokolebljivost u slobodnoj riječi, u hrabrosti, u nepotkupljivosti i svima onima kojima je politika postala izbor da bi imali osobnu korist. Dr. Ivan Pernar je upravo primjer kako treba politiku voditi. Zbog svoje nepokolebljivosti dr. Ivan Pernar nije bio ljubimac ni jednog režima. Nakon Drugog svjetskog rata nastanio se u New Yorku, gdje je i pokopan 1967. A meta kojim je pogođen u Beogradskoj skupštini u tijelu je nosio do kraja života. Do 12. studenog cijela televizija u Hrvatskoj prijeći će na novi signal DVB-T2. Nakon što su prošle gužve po trgovinama i trgovačkim centrima i većina građana uspjela nabaviti televizor ili prijemnik putem kojeg može pratiti televizijski program, provjerili smo sa građanima što misle o novom signalu i koliko su potrošili u kupnji. Novi standard, odnosno signal DVB-T2, omogućuje svim građanima na području Hrvatske HD prikaz za sve zemaljske TV programe, kao i jači signal koji je otporniji na smetnje. A građane smo upitali jesu li zadovoljni prelaskom na novi signal. Je, puno bolja je slika. Ljepša, oštrija je. Dobro, zadovoljna sam. Puno bolja slika mi je bila na starom prijemniku i sve. Isto sam hvatala sve, sad iste programe hvatam kao i prije, ne, ali lošije mi je nego ovaj. Nije, isto je. Nije, bolja je bila prije puno slika. Da, sad je baš onak nekako nešto snježno i mutno. Nismo baš nešto oduševljeni, ali... Pa čisto okej, zadovoljna sam, tako da. I dok se prijemnici mogu kupiti u širokom rasponu cijena, neki građani smatraju da su cijene ipak malo previsoke. A šta ću, sin mi je pomogao, ali inače mislim stvarno to ko imam malu mirovinu, baš je puno, eto. A prije 3 godine smo televizor kupili, još pitao sina, hoće biti sve, rekli su da sve ima, međutim, evo vidite, nije bilo slike. Je, pa kad vi gledate koliko ljudi radi, ne prima plaće, postanarstvi, to je prestrašno. A možda su cijeni realne, samo su naše plaće male. Pa, obzirom da su ljudi prisiljeni na to, moraju kupiti. Nekima je i to previsoka cijena, premda ima ono cijena od, ne znam, 150 pa nadalje do 200-300 kuna. Gledajte, to je 190, 180, 190 kuna, nije to neka cijena, a nije ni to neki baš bog zna kaj prijemnik, ne. Jačim signalom osigurat će se mogućnost gledanja većeg broja zemaljskih TV kanala, onima koji do sada zbog slabijeg signala to možda nisu bili u mogućnosti. Sutrašnja akcija darivanja krvi u Zaprešiću održat će se na drugoj lokaciji nego dosad. Dobrovoljni darivatelji krvi taj će plemeniti čin na ovoj i budućim akcijama obavljati u gradskoj vijećnici. Darivanje krvi u organizaciji Zaprešićkog Crvenog križa odsad će se umjesto u Pučkom otvorenom učilištu održavati u gradskoj vijećnici. Jedno 100 metara ćemo se svi preseliti na novu lokaciju i vjerujem da će svima biti jednako udobno i dobro darivati krvi na novoj lokaciji. Na novoj lokaciji bit će moguće duže trajanje pojedine akcije. Imali smo ranije do 18, sad smo produžili do 19 sati. Jedan od razloga je znači što ima više darivatelja. Na zadnjoj akciji je bilo preko 90 doza prikupljeno, pa nam malo treba i vremenski duže vrijeme da pokrijemo toliki interes za darivanje krvi.
Zanimljivost je da je interes za darivanjem krvi u vrijeme pandemije u zaprešičkom kraju porastao. Osim što žele pomoći drugima, dobrovoljnim darivateljima ono daje osjećaj samopoštovanja koji pozitivno utječe i na njihovo zdravlje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!